Sve lijepo pozdravljam. Dakle, prije dva dana za 30.870 prisutnika koji su prijavili državnu maturu, istina, svi oni nisu stekli pravo, budući da dio njih nije završio uspješno četvrti razred, tako da pravo pristupa ostvarilo je 29.253 pristupnika. Istina, to je čak ono što bi možda moglo biti zanimljivo, za gotovo 1600 pristupnika više na prethodne godine. Naravno, glavni razlog je tome što je ove godine za državnu maturu prijavljeno nešto više pristupnika iz strukovnih škola i oko 300 pristupnika koji ove godine polažu državnu maturu, bilo iz razloga što to prošle godine nisu uspješno učinili ili iz razloga da ove godine žele popraviti ocjene. Danas je dan kad se polaže prvi obvezan ispit iz engleskog jezika za 28.049 pristupnika. Dakle, polaganjem engleskog jezika počinje polaganje obveznih ispita. Ono završava krajem lipnja, odnosno 26. i 27. lipnja ispitom iz hrvatskog jezika, a 28. lipnja ispitom iz matematike. Svaki onaj pristupnik koji preda prazan papir ili ne osvoji određen broj bodova neće moći položiti ispit iz hrvatskog jezika, neovisno o tome koliko je uspješno riješio onu drugu dio jezika, to su čitanje, jezik, književnost i sažetak. Inače, što se tiče... Da, oni koji rade u Nacionalnom centru za vanjsko vrednovanje obrazovanja ne smiju biti blizu mature kada imaju djecu ili bliske rođake te godine na maturi. Pitanje je jesu li svi djelatnici Nacionalnog centra za vanjsko vrednovanje obrazovanja ove godine to poštovali i kako se to kontrolira? Apsolutno su poštovali, dakle, naprosto kontrolira se na način da pravo pristupa ormarima, odnosno sefovima gdje su ispiti, imaju samo predmetni ispitni koordinatori. Ukoliko se dogodi slučaj, dakle, da predmetni ispitni koordinator ima dijete, odnosno bližeg srodnika, onda on te godine nije predmetni koordinator. Ove godine nismo imali takvih slučajeva, dakle, apsolutno ta pravila se poštuju i u tom pogledu apsolutno nema nikakvih problema. Kakva je razina?